Chicago really starts to jump at night. Kako reagiraju kad im kažeš da se baviš tim? Pa jako puno ljudi prvo pita je li to ono dizanje noge iznad vode i tak dalje. Pa frajeri sigurno pitaju. Da, uglavnom. I pita je li mogu s nama na natjecanja. Sinkronizirano plivanje postaje sve popularni sport. Tako da ono, i atraktivan je. Radili smo brojne revije, promocije sinkroniziranog plivanja, pa to sve kad je došao u medije, onda su ljudi saznali uopće što je olimpijski sport već 22 godine. A koliko je tu truda, rada, upornosti i volje uloženo? Ajme, jako puno. Godine, jutra, sati, stvarno jako puno. Treniramo svaki dan, znači od ponedjeljka do nedjelje. Pogotovo pred natjecanje smo znači ujutro u 6:15 na bazenu i onda idemo svako na svoje strane. Kad ste se vi ovako ekipa našli? Radimo zajedno već 4 godine. Razlika je dosta velika među godinama, ali ovako se jako dobro slažemo i družimo inače u životu. Što kad jedno zezne na natjecanju? To smo se samo malo šalile, u stvari da ju prebimo poslije. Svakom se može desiti kad neka pogriješi, znam da sam to isto mogla biti, a onda u principu tješimo tu kad pogriješi, jer je u stvari njoj najgore, ali ona zna da je zeznula cijeli tim. Jesi bila nekad u toj ulozi? Da. Ali inače ljudi kažu naš puno žena na jednom mjestu, pa toliko puta PMS, pa ovo, pa kako funkcionirate? A joj, puno je to žena, neki put i mi znamo reći, joj, previše nas je ženski. Ono, znamo se često posvađati, poriječkat, ali... A pređemo, sve to riješimo nekako. Koji je najbolji uspjeh koji ste postigli? 3. mjesto u kombinaciji na otvorenom prvenstvu Španjolske prošle godine. A šta je inače Hrvatska najviše zabilježila, najbolje? Pa prije 12 godina, 2000. u Sidneju smo trebali predstavljati, tj. Duo je trebao ići na olimpijske, no međutim spletom okolnosti u našim savezima se to nije dogodilo. Predsjednica saveza tadašnja nije htjela curama potpisati čisto formalni papir. I dan prije su ostale u Zagrebu, umjesto u Australiji. Jel vi sanjate olimpijadi? Ne. Zašto? Mislim, kao ono svi sportaši sanjaju to, ne. Zato što bi se trebali puno toga odreći, škole, fakulteta, jednostavno nemoguće. Zapravo u Hrvatskoj niti ima se tih novaca, niti bi nas iko sponzorirao ni potpirao za to. Mislim, i sad si sama vidjela da plijamo u 2 pruge nas 15, da, trenutačno danas. Trenutno sanjam u Argentinu jer smo nas zvali na natjecanje pa pokušavamo nešto tu smisliti. Inače sam čula da se sinkroplivačice ovako vole družiti s plivačima, vaterpolistima i tako. Mislim, neke su se zacrvenile, ja nisam. Mi izvan bazena baš nemamo neki socijalni život, jer smo ili u školu na faksu ili na bazenu, pa onda nam ovo ostaje da se družimo s njima, nemamo s kim drugim. Dakle, sinkronizirano plivanje nije samo dizanje nogu u bazenu, to je naporno, ljudi. Jeste vidjeli kako žene treniraju, molim lijepo, drugi put im se diviti kad ih sretnete negdje slučajno u njihovoj rupi u rasporedu, ako na takvu naiđete. I još sam htjela nešto, htjela sam reći da je njihova frizura uvijek postojana jer imaju u glavi želatinu. Na glavi, ne u glavi, na glavi.